Dobar dan, dragi trećaci. Opet ste na času bosanskog jezika. Za današnji nastavni sat će nam biti potrebno sljedeće. Čitanka, sveska za školski rad i pribor za pisanje. A sada, dragi moji trećaci, vi na vašim malim ekranima vidite jednog oca i njegovog ćir kako razgovaraju. Vjerujem da ste svi do sada doživjeli dobronamjerne kritike od strane vaših roditelja, a to sve iz razloga da biste danas bili dobra djeca, a kad odrastete, dobri ljudi. Kako jedna djevojčica doživljava kritike svog oca, čut ćete iz jedne vrlo lijepe pjesmice koja slijedi. Na današnjem nastavnom satu učit ćemo pjesmicu Šta je otac, koju je napisao Dragan Lukić. Otvorite vaše sveske i napišite naslov pjesme i ime pisca. Da čujemo par rečenica o piscu. Dragan Lukić rođen je 1928. godine u Beogradu, a preminuo je 2006. Bio je srpski dječji pisac. Pisao je pjesme, priče, romane i vodio je emisije na radiju i televiziji. Napisao je preko 100 knjiga, od kojih su mu najpoznatije Šta fota kaže, Fifi, Kako rastu nogavice i mnoge druge. Udobno se smjestite i pažljivo poslušajte pjesmicu, jer ćemo kasnije razgovarati o njoj. Šta je otac? Dragan Lukić. Molim vas, recite otac šta je. Da li je otac tata ili sudija za prekršaje? Mene otac stalno ispituje i želi ovo i ono da čuje. I kad sam u školu pošla i kad sam iz škole došla. I zašto je ovo ovako i zašto je ono onako. I zašto je ovo ovde, zašto ono nije onde. I kako sam smela ovo i kako sam smela ono. I znam li ja da sam već velika? I znam li ja da više nisam mala? Znam li ja šta je karakter tvrđi od čelika? I znam li ja pošto je šnala? I zašto nisam mislila? I kako nisam pazila? I šta sam opet zgazila? I kako? Kako? I zašto? Zašto? I smem li? Smem li? I znam li? Znam li? Pa zato pitam otac šta je. Da li je otac tata ili sudije za prekršaje? Hajde sada da razgovaramo o pjesmi. Koja je tema pjesme Šta je otac? Tema pjesme Šta je otac je odnos između roditelja i djece, u ovom slučaju između oca i kćerke. Objasni u čemu je razlika između oca i tate u ovoj pjesmi. Kada djevojčica u pjesmi kaže otac, misli na strogoću, a želi tatu sa mnogo ljubavi i pažnje. Zašto djevojčica poredi oca sa sudijom za prekršaje? Djevojčica poredi oca sa sudijom za prekršaje zato što je stalno nešto ispituje. Koja pitanja postavlja otac djevojčici? Otac postavlja mnogo pitanja i želi sve da zna. U stvari, cijela pjesma je sastavljena od pitanja. Vjerujem da se slažete sa mnom da su djevojčicu umorila tolika pitanja. Zašto je djevojčica nezadovoljna? Šta zamjera ocu? Djevojčica je nezadovoljna zato što se otac prestrogo ponaša prema njoj. Razmisli i objasni zašto se otac tako ponaša. Očeva briga i želja da njegova kćer bude odgovorna i pažljiva tjera ga da bude malo strožiji. Sigurna sam da već svi znate šta je pjesma, šta strofa, a šta stih. Ipak ćemo se podsjetiti.
Pjesma je književno dijelo napisano u stihovima. Stih je jedan redak u pjesmi. Udruženi stihovi čine strofu. Koliko strofa ima pjesma Šta je otac? Ova pjesma je sastavljena od 4 strofe. Od koliko stihova se sastoji svaka strofa? Prva strofa se sastoji od 4 stiha, druga od 14, treća od 7 i četvrta od 4 stiha. Da se podsjetimo šta su pjesničke slike. Pjesnička slika je pjesnikovo crtanje riječima kojima on izražava svoje osjećanje, tugu ili radost. Poslušajte prvu strofu. Molim vas, recite otac šta je. Da li je otac tata ili sudije za prekršaje? Kakav osjećaj budi u tebi prva strofa? Prva strofa budi osjećaj blage tuge zato što djevojčica hoće tatu sa mnogo ljubavi, a ne nekog koje samo ispituje. Da čujemo sada i drugu strofu. Mene otac stalno ispituje i želi ovo i ono da čuje. I kad sam u školu pošla, i kad sam iz škole došla. I zašto je ovo ovako, i zašto je ono onako. I zašto je ovo ovde, zašto ono nije onde. I kako sam smela ovo, i kako sam smela ono. I znam li ja da sam već velika, i znam li ja da nisam više mala. Znam li ja šta je karakter tvrđi od čelika, i znam li ja pošto je šnala. Kakav osjećaj u tebi budi druga strofa? Druga i najduža strofa budi osjećaj nezadovoljstva, jer sadrži previše ozbiljnih očevih pitanja za djevojčicine godine. Poslušajte sada treću strofu. I zašto nisam mislila, i kako nisam pazila, i šta sam opet zgazila, i kako, i zašto, i smem li, i znam li. Šta treća strofa budi u tebi? Kakav osjećaj? I treća strofa budi osjećaj ljutnje i nezadovoljstva, samo što je u ovoj strofi još izraženija. Da čujemo četvrtu i posljednju strofu. Pa zato pitam otac šta je. Da li je otac tata ili sudija za prekršaje? Kakvu pjesničku sliku daje posljednja strofa i kakav osjećaj budi u tebi? U ovoj strofi djevojčica daje odgovor zašto hoće tatu, a ne sudiju za prekršaje. A sada i domaća zadaća, dragi trećaci. Razmisli i objasni kako razumiješ stih iz pjesme Znam li ja šta je karakter tvrđi od čelika? Nauči pjesmu na pamet i pazi na znake ter punkcije. Nadam se da ste uživali na današnjem nastavnom satu. A do sljedećeg slušanja pozdravlja vas vaša učiteljica Esmina Malićević.